Grazie. Kako to kad vidiš kola tvirići? Daj, skloni samo u stranu Boga. Nisi da ti samo povorci ovdje. Thank you.
Malo te daje predsjednika, malo načinik. Evo vidiš, evo ti samo, ništa je držao, samo naravno i kroz to gledaj. To skroz naravno. Na desno. Da, okreni, okreni tamo. Ne, ne, ne. Gdje, gdje, tako je. I sad tako, ništa, nemoj dvije, samo tako. Evo vidiš? Da vidim. Podnimi malo više, slovo. Thank you.
Ćemo se mi, da bolje. Jednu prigradu moću.
Hey, this is the best friend. How are you? All right. Very good. Yeah. Very good. Don't worry. You find any girls here? No. Yeah, nothing. Конечно, я не слабо. Very good. Thank you.
veoma. Kao što su mnogi naravni zastanče, tako mi je lice medici bilo iznatočeno, te ono će više nije naličeno od sobjeta, tako će ono mnogi zadivati narode i kradili će prednim stisnuti usta, vidjet će ono janina klanje od vedošega, ko ovca nijema pred onima što ga strigu, usta svojih ne otvori. Iz pritvora i za suda ote, tko se brine za njegovu sudbinu? Da, iz zemlje je živih uklonjen, za grijehe naroda svoga na smrti izbije. Ukop mu zadoše među zločincima, a grob mu bi izbogatim. Premda ne počini nepravde, niz mu usta laži iz usliše. A gospodinu se svidje pritisnuti ga golima. Žrtvuje li život svoj s to naknadnicu, vidjet će potomstvo produžiti sebi dane i gospodnja će se volja po njemu ispuniti. Zbog patnja duše svoje, vidjet će svjetlost i nasjetiti se spoznaje njezino. Sluga moj pravedni opravda će mnoge i krivicu njihovu na sebe uzeti. Zato će mu mnoštvo dati u baštinu i s mogućnicima pjenicu dijeliti, jer sam se predao nasmrt i među zlikom se bio ubrojen, a on grijehe mnogih pomesta na sebi i zauzeti do zločišta. Riječ je Gospodnja. Tebi se, Gospodine, utječe, oda se ne postidim nikada. U svojoj nepravdi izbaviš. Sljedećih 6 mjeseci.